prijateljicu smo osnovali nas 11 osoba sa invaliditetom, članova udruge osoba sa invaliditetom Prijatelju Metkoviću. Razlozi koji su nas naveli da idemo na formiranje i osnivanje zadruge su ti što smo u samoj udruzi Prijatelj imali radnu terapiju i rehabilitaciju gdje smo osposobljavali osobe sa invaliditetom za uključivanje na tržište rada. Ne čekajući da se oni zaposle preko tržišta rada i preko kvotnog zapošljavanja, išli smo na to da uspostavimo svoju proizvodnju koju bi plasirali preko Prijateljice socijalne zadruge. U Prijateljici socijalnoj zadruzi radim već 3 godine na administrativno-pravnim poslovima. Rad i posao i opće prihvaćanje i društveno djelovanje promijeni osobu s invaliditetom. Dovoljno je samo pružiti priliku da ona pokaže unatoč svom nedostatku koje ona sposobnosti u sebi posjeduje i šta može. Jer vjerujte da može puno samo kad vam se pruži prilika. Ali bitno je tu priliku pružiti. Nama je zakonom trenutno u Republici Hrvatskoj svaki poslodavac na 20 osoba treba zaposliti jednu osobu s invaliditetom. Ali poslodavcima je draže plaćati penale državi nego zaposliti osobu s invaliditetom. A udruga osoba s invaliditetom Prijatelj zapošljava 12 osoba s invaliditetom, a socijalna zadruga zapošljava 6. Mi proizvodimo proizvode, suvenire od gipsa, gline i tekstila. Pa smo zaposlili u zadrugu ovu edukatoricu za tekstil, koja je tekstilni dizajner i iz projekata smo nabavili 4 šivače mašine, tako da osposobljavamo sada djevojke sa blagim intelektualnim teškoćama i sa tjelesnim koje mogu raditi. Proizvode odavde od Metkovića do Dubrovnika uglavnom prevozimo našim kombi vozilom kojega ujedno koristimo i za prijevoz osoba. Divno je vidjeti te ljude da se uključuju, da žele nešto napraviti, da žele zaraditi neku kunu, biti dio nečega. Godišnji proračun Prijateljice socijalne zadruge za 2014. je iznosio oko 20.000 eura. Zadovoljni smo bili, sve planirane aktivnosti su ostvarene. Uglavnom se radilo o plaćama i nabavki materijala. Za sad nismo surađivali sa drugim zadrugama kreditnim, nismo imali za to potrebe. Projekt je na nekoj evropskoj suradnji, za sad nemamo. Da bi zadržali tu socijalnu komponentu, višak sredstava koji ostvarimo u zadruzi usmjeravamo u našu socijalnu zakladu koja se zove Neretvansko srce, iz koje djelujemo humanitarno, socijalno prema potrebitim građanima Doline Neretve. U udruzi, u zadruzi, osobe s invaliditetom su najveća podrška jedni drugima jer ih najbolje razumiju. Osoba s invaliditetom najbolje razumije onu drugu osobu s invaliditetom. Ja znam kroz što prolazi i kroz što se tokom cijelog života borila i sa kakvim se predrasudama susretala. Jasno da je manje korisnika i nama. Znači, oni koji su prije bili primali osobnu invalidninu ili pomoć do zaposlenja, kad se uključe u socijalnu zadrugu i primaju jedan svoj honorar, odnosno plaću preko projekata ili programa, to je jasno da onda da više nisu naši korisnici, nego uključuju se na tržište rada. Oni su sami zadovoljniji, njihove obitelji su zadovoljnije i na jedan način privređuju i rade nešto korisno. Na gradskim grobljima u gradu Metkoviću, Opuzenu, općinama Slivno, gradu Ploče postavili smo kontejnere gdje se odlažu otpadni lampioni. Mi te otpadne lampione prikupljamo, odvozimo ih u našu radionicu i tamo vršimo proces odvajanja. Odvajamo plastiku i parafin.
parafin dalje prerađujemo i koristimo ga za naše potrebe. Samu plastiku režemo i postupkom dobivamo jednu smjestu koju smo, evo, sada smo počeli plasirati proizvođačima svijeća, lampiona, te lampione ponovo mi otkupljivamo nazad i koristimo ih za svoje potrebe. Sama zadruga ima svoje ljudske resurse. Suradnja sa svim nivoima vlasti u Republici Hrvatskoj je više nego dobra. Sad smo u fazi dogovaranja da preuzmemo i čišćenje smo preuzeli u Centru za socijalnu skrb, da preuzmemo održavanje zgrade, da se idemo sa upraviteljima zgrada u razgovore i da te alate koje imamo da upotrebimo na održavanje zgrada. Težnje nam je, opet ponavljam, da se sve osobe koje su prijavljene na birovu, koje hoće i žele rad i koje najbitnije da imaju preostale radne sposobnosti, želili bi zaposliti. Različitost donosi bogatstvo, otvara neke nove dimenzije ljudima koji su u strahu ili nisu dovoljno upoznati s osobama s invaliditetom. Što oni mogu i kako utječu na zajednicu i na društvo u cijelosti. Treba samo, ja uvijek kažem da treba pružiti jednake mogućnosti svima i zdravim osobama, ali ako smo spremni pružiti zdravim osobama jednake mogućnosti, onda budimo spremni i pružiti osobama s invaliditetom jednake mogućnosti. I naravno da boli ta nepravda kad se uoči da smo diskriminirani na svakom koraku. Na primjer, zapošljavanje. Da nije socijalne zadruge prijateljica ili udruge osoba s invaliditetom prijatelj, rijetko koja bi osoba s invaliditetom u gradu Metkoviću, a i šire i općenito u cijeloj državi, bila zaposlena, budimo realni. Naša suradnja sa sveučilištima najbolje se pokazala i dala je određene rezultate kod reciklaže lampiona, nadgrobnih lampiona, gdje smo u naše te aktivnosti uključili Kemijsko-tehnološki fakultet u Splitu, koji je proveo određena istraživanja i na plastici i na parafinu, pa čak je jedna gospođa diplomirala na reciklaži plastike. Naša socijalna zadruga Prijateljica je sudjelovala u formiranju CEDRE Dubrovnik. To je jedna ispostava ili dio CEDRE sa područja cijele države. Međutim, trebamo raditi svi zajedno da ta CEDRA saživi. Ja osobno, kao i svi ostali, podržavamo socijalno poduzetništvo. Iz tog razloga smo i osnovali socijalnu zadrugu Prijateljica, da bi teško zapošljive skupine, među kojima su osobe s invaliditetom, marginalizirane skupine, uspjeli zaposliti. Nikakve kampanje ne provodimo, jedino se s vremena na vrijeme uključimo u neke humanitarne akcije, humanitarne kampanje za pomoć potrebitim sa nivoa doline Neretve ili Županije. Mene osobno raduju ova lica nasmiješena, raduju kad mi oni kažu Bog mare. Raduju, malo prije ste vidjeli šta me raduje. Posao se ne radi isključivo zbog novca. Novac nama svima olakšava život. Ali kad radite nešto što volite, kad ste okruženi s ljudima koje volite i koji vole vas, onda i posao pričinjava jedno veliko zadovoljstvo i sreću. Znači, ništa nije teško ako voliš i poštuješ svoj posao i ako voliš i poštuješ ljude s kojima radiš. Samo je moj.